To će biti malo i potezanje, to je jedno, malo se plaće. Nikolina, Novačić Mrgan, rodila sam dečkića Bruno, to je naše treće dijete u obitelji i jako se dobro osjećam. Nisam imala nikakve simptome, nalaz je pokazao to što je, simptome nemam. Dječak Bruno ima 3,900 kg, 53 cm je duh.